čita knjige, pisane i tiskane, za svoga života pročita 1000, 2000, u vrglavi 3000 knjiga. I Abu Hamid ibn Muhammed ibn Muhammed ibn Muhammed ibn Taus Ahmed ad-Tusi, a Šafi i Al-Gazali nije pročitao više. A ja sam, što jest jest, pročitao skoro sve knjige obiju aleksandrijskih biblioteka i one velike Ptolomejeve koju je spalio Julije Cezar 48 godina prije rođenja Isa a.s., a i one koju su zvali biblioteka kćerka, a koju je opet palio taj Teodosije 380 godina poslije rođenja Isa a.s. I još koje kakve biblioteke, hoću reći ovo, kad bi se sve te knjige koje sam tu i tamo po svijetu pročitao sabrale na jednu gomilu, opet bi ispala još jedna povelika biblioteka. Kako to? Pa reći ću. Ali mnogih se knjiga sjeća malo, nekih nimalo, a neke koje sam pročitao sasvim sam zaboravio, te ispada kao da ih nisam nikako ni čitao. Što se tiče ljudi koje sam sreo, ni broja im ne znam, a i žena, sreo sam ljude koji su upisani u Božije knjige, sreo sam ljude koji su upisani u ljudske knjige, a i mnoštvo ljudi koji nisu upisani ni u kakve knjige. Sve sam te ljude gledao svojim očima i slušao svojim ušima, a mnoge znam po čuvenju, ali s ljudima je isto kao i s knjigama. Nekih od njih se sjećam malo, neke od njih sam zaboravio, tako da bi ih se teško sjetio, a neke sam zaboravio tako potpuno da i kada bi ponovo bahnuli predame, ne bi mogao da ih se sjetim. Ali nije riječ o tome, ima nešto drugo. Zdvajam da ja te ljude budem li spomenuo, neću moći opisati onako kako to naravno knjiga traži. Te nisam siguran da ćeš te ljude i te žene koje sam ja vidio i ti vidjeti. Pogotovo ne vjerujem da kažem i to da ćeš u ovoj knjizi vidjeti kakve predjeve, brda ili doline ili rijeke. Oni se ovdje zaista ne mogu stisnuti. Ili kišu, ili snijeg, ili kakav vjetar, buru na moru recimo, ili nešto u tom smislu. Jer, ako i napišem kiša, ovaj papir ostaje suh. Za mene je to, što sad pominjem, što se tiče naravi knjiga, prosto nešto neodgonetljivo. Kako da se riječima, pukim ispisanim riječima, nečije lice recimo opiši od srta tako da ga vidi onaj koji to čita, kad to nije ni slika, ni risotina, ni kip. Pa i da jeste, to opet nije živ čovjek. Pa i da je živ, za tako što ja zapravo nemam dara. Osim ako se u pisatelja ne premetnem i ne preobrazim i potom u pisatelje ne svrstam. Pa što oni, to i ja, a to i mogu zahvaljujući po najviše vremenu koje sam sabrao na pretek. O ljudskoj dugovječnosti opet imam posebna, neobična iskustva i može biti čudnovat sud. Iako, evo ovo pišem, nisam da kažem ni neki poeta, pišem što mi naumpadne i kako mi šta naumpadne. Sad ovako, sad onako i kako se kad čega sjetim. U svakom slučaju reći ću šta bude mogao i onako kako budem umio. Ako ispadne da nekoga i ugledaš, toliko bolje, bit će mi svakako drago, iako u dubini duše držim da su to ili neke prevare, ili neke zablude, možda prevare vještih književnika, a zablude vještih čitalaca. Evo kad bi sad nekako htio isturiti svoje lice, ne znam kako bi to uradio, ne znam koje bi mi riječi pomogle da izvirim od dozdo između ovih redova, da žmirnem očima, da se glasnem i da se nasmiješim. Moje lice, lice drevnog Egipćanina, ali ja nisam star. Nije mi lice izborano kao što je bilo Titona, a da sam po godinama star, jesam, ovo i tekako. Ne da mi se sad o tome, možda ću sam sebe pokušati opisati kasnije na nekom drugom mjestu, nekom drugom zgodom, ako budem morao, drugom prilikom. Nemam bolje i ne želim ovdje govoriti o svom izgledu, a nema se možda ništa posebno ni reći. U ostalom, izgled čovjeka i nije toliko važan, to sam čuo mnogo puta, izgled kažu bara, zar ne? Ali će moje sljedeće riječi biti posigurno zaprepašćujuće, riječi koje ću reći, riječi koje slijede, tako unaprijed na njih upozoravam. Ali se to mora reći, nema druge i nije mi u ovaj prvi mah toliko stalo do toga
Može li se povjerovati u to ili ne može? Nego samo da to odmah kažem. Da sad ovdje stanem premišljati kako da to izrazim, koliko god bih mislio, opet bi ne isto ispalo. Vjerovao ili ne, tako je i gotovo. Ali evo kako sam između ostalog uspio pročitati sve svitke Aleksandrijske biblioteke i mnoge druge knjige. Ja sam rođen davno, još u doba jednog od prvih faraona, prve egipatske dinastije, u doba Horusa Aha, u Men Nefer Mireu, u Egiptu, i još uvijek sam živ. To je bilo 2950 godina prije rođenja Isa alejhiselama. Dodaj još i ovo poslije, pa računaj. Eto rekao, da, ja živim hiljadama godina i o tome neću ništa više reći i neka to za sada bude dosta. Gdje sam i šta radim? Pa evo, da otkrijem i to. Iako sam uvjeren, a zato imam upečatljive činjenice i očigledne dokaze, da još uvijek postoji oni koji me oduvijek traže i koji su mi s vremena na vrijeme manje zapetano. Biće stoga i previše, možda i neoprezno s moje strane, ako kažem da sada živim u Bosni, zemlji u koju sam prvi put došao s početka zime 1529. godine. Živim u Sarajevu, u jednoj mahali punoj pašći živih voda, u jednoj huđerici u blizini džamije moga i gradskog dobrotvora Kazi Husrebega. Kuća je nasprat, ali omanja, stara i trošna, s radnjom u prizemlju, avlijom, ograđenom neravnim čerpić zidovima, omantersanim i okrećenim, i starom i oronulom, ali velikom, drvenom, gvožđem, obkovanom kapijom. Živim sam jer mi je žena Devleta, rođena Kačić, umrla 1929. Kad je umrla, nije imala više od 36 godina, a ja sam imao po prilici 4879. Sa njom sam u ljubavi dobu proživio svega 3 godine. Tugujem, ali živim i volim da živim. Za razliku od recimo Ahasvera, vječnog žida, ili te lutajućeg jevrejna, koji već stoljećima jedva čeka baš, čini mi se, da umre, a ne umire. To kad kažem da živim od faraona Horusa Aha, pa sve do sad, osim što je nevjerovatno, ali ne i nemoguće, za tebe je, sinko, možda čak i uvredljivo. Otkuda takva povlastica bilo kome? Otkuda baš meni takva povlastica? Ali prije svega to i nije ništa drugo do samo mnogo duži život nego inače. Uostalom, otkako je svijeta i vijeka, svi ljudi poput behara, lišća i plodova vise na granama i grančicama ogromne krošnje vremena. Pitaj starca kako mu je prošao životni vijek i on će ti odgovoriti. Dok sam udario dlanom od lan, eto tako. Potom je onda moj život samo jedan pljesak. Osim toga, ne živim samo ja tako dugo. Kad malo zastanem i promislim, odjednom ispada da zemlja prosto naprosto vrvi od dugovječnih i nesmrtnih. Ili je barem vrvjela. Što se pak mene tiče, ja zapravo ne znam kada će se i kako i moj život ugasiti, to možda može biti svakog časa. Ja to ne znam, jer ja sam u početku mislio da sam vješto izbjegavanju smrti, čak majstor tog posla. Međutim, to što sam ja mislio da znam kako se izbjegava smrt, to se pokazalo nedostatno, ili čak ako hoćeš glupo. U svakom slučaju pokazalo se da sam se badava trsio. Iako nešto od toga i nije bilo na odmet. Allah je stvoritelj svega. Njegova moć je neizmjerna i njegova uzvišenost bezgranična. I svi smo Allahovi i Allahu se vraćamo. I on je taj koji je svemu i živome i neživome odredio rok. I evo što pišem, ne pišem stoga da bi te uvjerio, nekoga ubijedio u svoju dugovječnost. Mnogo sam ja rahatniji bez toga. Ne, na ovo što pišem dobrano me je ponukalo jedno pismo jedne osobene spodobe Repluoca Jan van der Ekena, poznatijeg pod imenom Leteći Holandžanin ili Ukleti Holandez. To je bilo treće pismo koje mi je taj gospar pisao, ali je posljednje koje sam dobio, bar do sad, i neka je. Da bovda i bilo posljednje. I uvjeren sam
da je posljednje. I on kaže da je posljednje. Kratko pismo zdušno opisuje svadbu koju je kapetan priželjkivao kako zna za sebe cijel život i na koji je čekao 565 godina. Ali da bi ti njegovo pismo koje sam dobio 1667. dakle prije 266 godina i koje evo imam uza se bilo jasno i razumljivo, barem približno, onoliko koliko je jasno i razumljivo meni, valja mi započeti malo istaljenje. A to mi, pravo da kažem, nije ni krivo. Niti mi predstavlja kakvu posebnu poteškoću. Naprotiv, ovdje ću jednako pomenuti samo tih nekoliko ovakvih i onakvih dugovječnih ljudi koje sam lično sreo i svojim očima vidio.